funciona igual. Vale. Bravo. Bueno, buen móvil invierno. Kako vam se čini ovako? Odlično, vidim da je sve renovirano, da to veze oduševljena. Prije svega želim se zahvaliti Ministarstvu obrane na uloženom trudu da bi danas obradovali nas i našu obitelj. Ovime su iskazali brigu ne samo za nas kao pripadnike oružanih snaga, nego i za našu obitelj. Moja obitelj je moj Luka, moj trogodišnji dječak i on će sa mnom ovdje živjeti. Čast mi je biti odabrana među prvih troje. Ali isto tako se nadam da će se ovaj projekt nastaviti i da će se još mojih kolega stambeno zbrinuti. I naravno, ovome se nisam nadala. Ovo je jedna od iznimno poticajna mjera za sve pripadnike Hrvatske vojske. Iznimno me čast i zadovoljstvo što sam pripadnik Gardijske mehanizirane brigade i što sam uopće priliku dobiti ovako jedno iznimno nagradu za svoj rad. I drago mi je da smo od prošle godine krenili sa stambenim zbrinjavanjem pripadnika Hrvatske vojske. To smo najprvo napravili u Vukovaru u suradnji sa gradonačelnikom grada Vukovara gospodinom Penavom uz potporu državnog tajnika gospodina Mažara i drago mi je da drugi grad s kojim krećemo isto u stambeno zbrinjavanje je Knin. Ja se tu još jednom zahvaljujem gradonačelniku grada Knina, gospodinu državnom tajniku Nikoli. Evo, vidite, 3 stana sada, u siječnju još 2 i ako Bog da, 5. 4. 8. još nekoliko stanova, novih stanova koji će se dati ljudima ovdje, pripadnicima Hrvatske vojske.